Evo me na gradilištu, otvoreni bazen, se radi u veliko. Gledam na portalu, prvi put sam ovdje bio 9. februara i razgovarao sa Ivanom Vidić. Tih dana su počeli radovi. Danas je 30. september i radovi, Boga mi, u veliko napreduje. Došao sam da vama koji ne prolazite ovdje ili vama koji ne živite ovdje pokažem kako napreduju radovi i da razgovaram ponovo baš ovdje na ovom mjestu sa Ivanom Vidićem.